prošli puta objasnio kako stvari stoje s ovim problemom vezanim za Cigansko brdo i status je quo. Znači, put je još uvijek blokiran, nema slobodnog pristupa odašiljaču, nešto smo skrpili starom polovnom opremom, to je daleko od onih uvjeta kako bi trebali vladati. Evo, ja i ovom prigodom pozivam svu zainteresiranu gospodu kao i vas vijećnike i na zdrav razum, i na razgovore, i na pregovore, jer nisu jedina u širokom brijegu postavljene antene, antenski sustavi, pa da nađemo rješenje ovako, dugo dalje neće ići. Jer radimo i s minimumom snage i gubimo po pitanju marketinga i po pitanju slušateljstva. A ovdje mi je bilo drago kad je svaki vijećnik izišao za govornicu pa je rekao pozdravljam sve slušatelje radija širokih brijega. Ovako stanje potraje, mislim da će morati izostaviti u rečenicu. Jer postoje tamo i dozvole prava regulatorne agencije. Jednostavno nije isto emitirati program u sadašnjim uvjetima, gotovo s minimalnom snage i s minimalnim brojem antena, u odnosu na situaciju kako bi trebala biti sa stupom 24 ili 36 metara, sa 4 antene, linkovima itd. da ne nabrajem. Ja bih molio ako vijeće može donijeti nekakav zaključak u kome situacije da se očituje, da vidimo što ćemo i kako ćemo s ovim ljudima gore na Ciganskom brdu, imamo li uopće ikakva rješenja. Funkcija bi opširan, a što se tiče ove situacije na koju je gospodin Slišković na početku sjednice od amandmana, ja sam očekivao gospodine Sliškoviću da ćete vi reći ne da se smanjuje s 80.000 na 50, nego da se zbog štete koju je radio Široki Brijeg pretrpio, ako ga želimo imati, i ako grad Široki Brijeg želi imati radio Široki Brijeg, da se podigne na 150.000, a ne da se smanji s 80 na 50. No to je vaše pravo, kao što je pravo da ćete glasovati protiv izvješća, kao što ste glasovali svake godine do sada. Ali želim samo kazati, a niste pročitali u izvješću ili niste htjeli uvažiti da u odnosu na druge radio postaje Široki Brijeg je grad, odnosno općini Široki Brijeg uštedio u proteklih godina najmanje milijun konvertibilnih maraka. Najmanje milijun konvertibilnih maraka. Jedan radio Čapina gdje je 5 zaposlenih dobiva 11.000 mjesečno dotacije od svoje općine. Znači 132.000 i tako 10-12 godina koliko se ja snimao kontakt. Isto, a imaju samo 5 zaposlenih, imamo 8 zaposlenih. Radio Tomislavgrad dobiva 130.000 i 30.000 od Herceg-Bosanske županije. Radio Čapljina tako, isto od HNŽ-a po 30.000. Radio Ljubuški koji u našoj županiji dobiva 80.000 godišnje dotacije za 7 zaposlenih. Pa pomnožite to puta 10, to će ispast od 800 do 1,5 milijuna maraka koliko su dobile slične postaje koje emitiraju program na hrvatskom jeziku ovdje. A radio Široki Brijeg u proteklih 10 godina dobio negdje oko 300.000 maraka dotacije. Što znači da nitko od ovih radio postaja po marketingu, po prihodu marketinškom nije mogao primirisati radio Široki Brijeg. A ja ako sam vas dobro razumio, izvolite radio Široki Brijeg, okrenite se marketing. Od kako sam ja ravnatelj, radio Široki Brijeg je izmirio sve obveze prema poreznoj upravi, prema mirovinskom, prema zdravstvenom, a bilo je 10 godina za ostatak. Sve vlastitim sredstvima. I kupili smo uređaj i za Mikuljaču i za Malić. Ako ćemo gubiti frekvenciju, idemo gubiti frekvenciju i izvasu, gdje gubimo frekvenciju, ja sam protiv izvješća, nema problema. Dakle, udio onoga što daje grad, odnosno općina, radio postajama sličnim kao što je radio Široki Brijeg, kreće se od 50 do 70%. Provjerite podatke, obiđite. Radio Herceg Bosna ima 70.000 prihoda marketinga. Radio Čapljina ima 50.000 maraka prihoda marketinškog. Nitko po prihodu marketinškom radio Široki Brijeg ne može primirisati od 11 ostalih javnih postaja u Bosni i Hercegovini.
A to što je marketing u padu iz dobro znanih razloga zadnje 3-4 godine po 5-10% svake godine, znate kakva je kriza i kako je problem realizirati na plan. Samo to, hvala ti. Ako imate neke pitanja, ja se na raspolaganju, naravno. Gospodin Josip Kožnik. Hvala predsjedniče. Evo ja sam vraćao ovo Marijevo izlaganje, izvješće, osobno bi ga pohvalio, pustio probleme što ima, kako se snalazi. Ja bih se vratio na ovaj predlog njegovog zaključka. Mi kao osnivač, odnosno gradsko vijeće, vijećnici, mislim da nemamo pravne regulative da donesemo neki zaključak, osim da donesemo zaključak za našu sjednicu koji glasi, a evo, drugi možete promišljati to isto, da se stvari vrate na početak, odnosno za pregovarački stol. Uprava, znači ravnatelj, poduzeća, mještani, mislim da je to HTR-net koji je volja u prošlom izvješću smo čuli, znači pomoć realizaciji, odnosno sanaciji ovog plana, znači da se stvari vrate na početak i da se krene kompromisno u rješavanje nekih stvari, jer očito jedna i druga strana imaju zategnute neke stvari, ne mislim na gospodina ravnatelja, mislim na ove ljude koji imaju svoje opravdane, neopravdane zahtjeve, ali mislim kroz razgovore i konzultacije se može doći do rješenja i kompromisa. Niko nema koristi, a najmanje slušatelji i uprava poduzeća za tezanje odnosa i sami ti odugovlačenja procesa rješavanja ovog problema. Pa evo ja osobno kao vijećnik predlažem da usvojimo jedan zaključak, mi kao vijećnici ili grada Širokog Brijega, kojim obavezujemo da se stvari vrate na početak, odnosno upravo poduzeća i ravnatelja koji je ovlašten i mještane koji imaju peticiju, da se jednostavno razgovara, jer drugog rješenja nema. Kompromis, razgovor, pa ako treba tri puta tjedno, ali da se dođe do rješenja. Hvala. Hvala lijepo. Samo bih dodao na ovo, ako može, da se uključi i predstavnik gradskog vijeća kao vlasnik ili gradonačelnik u ove pregovore uz upravu i mještane. Hvala lijepa, ja mislim da nema potrebno zaključak. Zaključak se donosi u pisanom obliku, treba da formulirati, nemamo ga sad ovdje. Mislim da nema potrebe da se donosi nikakav zaključak, to se sve podrazumijeva što ste vi rekli i prethodnik i gospodin Drasite. Nastavljam s vas, gospodin Mirko Sotar. Nije rečeno ko je to srušio taj javno dobro. Bilo ono javno, bilo privatno dobro. Gospodo, prešućivanje takve prakse, ne osuđivanje, u najmanju ruku verbalno, mi podržavamo da danas, sutra nekom padne na pamet, da ruši bilo čije šta. Vi radite Široki Brijeg nečim, gospodo, ja nečim od vas, ni od koga ovdje da kaže ko je to srušio, procesuirao se neko, ko je to zatvorio put, jer ta antena ima sve svoje dozvole. I u normalnoj civiliziranoj proceduri, gospodo, oni koji se drže oštećenim, oni imaju zakon tijekom procedure, ja nisam pravnik, ali to se zna. Traže se pa će tamo sud odrediti je li to sud smeta ili ne smeta. Mi smo jednostavno prešutili što se srušio objekat, radio postaje Širokog Brijega, javno dobro. I ja zamjeram svim vijećnicima koji nisu, evo i sebi, i danas morao sam reći to, da to niko nije rekao ni jednom riječu kako je to ružno. Ružno, u najmanju ružno. Ko to ima pravo srušiti objekat
ili privatni ili javni, koja su to vremena da padne nekom napomen danas da ruši. Gospodo, to se ruši zakonskom procedurom u civiliziranom društvu. Ja želim da mi živimo u takvom društvu i ja osuđujem rušenje objekta bez obzira i upućujem svakog građana koji sluša danas ovdje na zakonite procedure. Gospodo, i to onaj koji je srušio nek plati. Ja ne znam je li ravnatelj radio postaje Široki Brijeg, koga ja podržavam u toj njegovoj muci i radu. Ne podržavam napore ove koje iščekavamo ovdje. Nije danas nikom uzgodno. Imam ja puno stvari da zamjerim. Ali podržavam ga jer je na čelu jedne institucije koja muči da preživi. I drago mi je da je rekao ovdje javno da su svi to čuli da plaća zakon te obveze uposlenicima i koje ga se privjeri to danas. Vrlo rijetko, bilo gdje. Moj je motiv javljanja je, gospodo, da u Jesnici, gradskoj u Širokom Brijegu nisam čuo osudu rušenja, sama riječ rušenje, to je vrlo ružno. Zna se kako se to radi, ako smeta, ako ne smeta. I gospodo, ko to ima pravo za svoju cestu? Temeljem čega? Gospodo vijećnici, o čemu mi pričamo, da se mi neče bojimo. Kako je vrijeme da se stavljaju barikade po cestama? I da ne držim ja lekcije, uglavnom, žao mi je i podržavam ravnatelja u jednoj, da istraje u borbi za Radio Široki Brijeg, nama to treba, samo ga ne podržavam da drži lekcije gradskim vijećnicima, to mi je ovako degutantno, ili da ne nazovem težu riječ. Ovdje u gradskoj vijećnici svaki ima pravo da kaže ono što misli, a vi, gospodine ravnatelju, bilo vam ugodno, neugodno, jer ste vi ravnatelj, vi morate čuti našu riječ. Jesmo li mi u pravu ili nismo, a mi prihvaćamo ili prihvaćamo vaše izvješće, pa baš mi je bio ružan osjećaj da gospodin ravnatelj ovdje nekom drži lekciju iz demokracije, je li mu podržao izvješće, jer nije, ima pravo da mu se podrži. Evo, to mu zamjeram, a sve ostalo ga podržavam. I da vidim tužbu, da je podigao tužbu kao čovjek koji vodi javnu ustanovu, da je podigao tužbu protiv NN počinitelja koji je srušio naše grade Širokog Brijega objekt gore. Evo, zahvaljujem se toliko na moje primjer. Hvala lijepa. Ima još sam dada za raspravu. Nema zatvora raspravu. Po točci 7. Stavljam na glasovanje izvješće o radu javne poduzeća radi postaja Široki Brijeg d.o.o. za 2014. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je izvješće o radu javne poduzeća radi postaja Široki Brijeg usvojeno sa 18 glasova za.